Nismo ispunili dva osnovna cilja danas u utakmici. To je iskoristiti njihovo psihološko stanje, njihovo stanje na tablici i da im zabijemo gol i da ih unervozimo, kao što smo to učinili i u prvoj utakmici, u prvom dijelu, jer jednostavno kad se nalaziš u takvoj situaciji, kad se boriš za opstanak, svaki gol te smrtonosno zadaje udarac i to je jedan od ciljeva gdje smo mogli realizirati da smo imali malo više mirnoće u završnici. Kod 0-0 pogotovo sa šansom Gjua i poslije smo isto imali dva zicara gdje smo mogli to okrenuti, smjeriti utakmicu u svoju korist. Dok protivnik ima aktivan rezultat, dok je 0-0, pogotovo te ekipe koje su starije, koje igraju na rezultat, koji se bore za opstanak, oni su poletni, oni su hrabri, oni su čvrsti u duelu i to im ide u korist, oni i rastu s minutama. Međutim, to nismo ostvarili, nismo umrtvili utakmicu, nismo učinili nešto drugo, nismo uspjeli, a svjesni smo bili gdje dolazimo, da ostanemo sa 11 igrača na terenu. Međutim, danas je izgleda nemoguće bilo da ostanemo sa 11 igrača na terenu. Ne želim ulaziti zašto, ali jednostavno predosjećaj je bio takav da će biti jako teško zadržati brojčanost u istim oblicima. Pa prije svega čestitkim emocijama na zaista zasluženoj pobjedi. Ostali smo ovaj put srce na terenu. Do zadnjega Toma Snagima se borili protiv zaista odličnog protivnika. Kojeg god sastava da dođe, to se radi odličnim pojedincima, najboljim mladim igračima u Hrvatskoj i zaista nije bilo lagano. Mogli smo zabiti još pokoj pogodak, ali moram biti realni reći da je protivnik isto imao dvije šanse gdje naš vratar odlično reagirao. Glavno kažem sve čestitke mojim momcima, idemo dalje. Bilo bi dobro da bodovi protiv Dinama, Hajduka, Osijeka, ovih naših velikih klubova vrijede više od 3 boda, ali jednako vrijede kao i protiv ostalih. Prema tome, ova 3 boda će nam odličan biti poticaj za nastavak prvenstva i sa vjerom u sebe idemo dalje hrabro. Ovo je sad neki mali podstrijeh, je li tako? Pošto se zadnji na ljestvici. Je, u svakom slučaju i teški rad pod opterećenjem kad se zadnji. Moraš se čupati protiv ponajbolje ekipe u ligi, nervoza, teško, noge olovne, svima svezane noge, svi se poje pogreške, nismo imali baš protočnosti, kad smo ostali s igračem više, falo je tu puno sigurnosti, vidio se strah jedan kod mojih igrača, u tim situacijama levi skoli, dočekali smo te kontre, kažem, jedna je prošla, mogli biti još prije toga koja više, ali jedan kraj ja sam zaista zadovoljan i kažem kapa dolje mojim momcima i hvala navijačima što su došli u broju i podržali nas. A mi nastavljamo dalje kako smo rekli, borba za svaku loptu i za svaki metar terena.